Pozdrav, ja sam Borne Orišković i trener sam vještina pregovaranja. U ovome videu ćemo pričati o tome na koji način gledati na pregovaranje. To jest, bar na koji način ja gledam, koja mi je najlakša analogija za pristupati nekim pregovorima. Kogod situacija to bila, prodaja, pregovaranje za povišicu, sa šefom, sa partnerom, roditeljima, što god to bila situacija. Dakle, na koji način će ti pomoći da sljedeći put kada se nađeš u situaciji u kojoj moraš pregovarati nešto za sebe, da se sjetiš ove analogije da ti bude lakše. Pa evo, na koji način, kako to gledati na pregovaranje? Pa budući da, ajmo reći sad pregovaraš, puno ćeš lakše doći do cilja ako situaciju promatraš na sljedeći način. Ajmo reći sad da ste vas dvoje par koji se zajedno natječe na plesnom natjecanju. Dakle, ti i tvoj sugovornik ste par koji se natječe na plesnom natjecanju. Bez obzira voliš li plesati ili ne. Nebitno. I jedno i drugom je jednako bitno pobijediti. To jest, u situaciji pregovaranja biti u pravu. Dakle, u prenesenom značenju želiš li osvojiti natjecanje, to jest dobiti to što želiš, nužno je izrazito dobro surađivati sa svojim sugovornikom. Jer oboje želite pobijediti, ali morate surađivati da bi oboje dobili to što želite. Dakle, tvoj sugovornik je partner, a situacija je plesno natjecanje. Dakle, situacija u kojoj se nalazite je problem. Primijeti kako ćeš drugačije prilaziti toj konkretnom razgovoru. Jer tvoj partner je sugovornik, to jest osoba s kojom surađuješ, a plesno natjecanje je problem. To jest situacija u kojoj se vas dvoje nalazite je problem, ne tvoj sugovornik. Pa evo, kako bi onda taj izgledao ples kada bi svaki partner plesao svoju koreografiju ili puštao svoju glazbu? Kako to inače izgleda? Svako priča svoje i ne slušaš drugu stranu. I bez obzira ti pričaš svoje, on priča svoje. Pa upravo je to ono što mi radimo. Svaki pušta svoju glazbu, to jest svaki pleše svoju koreografiju, to jest smišlja protuargumente i uopće ne obraća pažnju na drugoga. Bez obzira što on rekao. Druga strana. Pa dobro, ok, Borne, je li onda poanta plesati kako druga osoba kaže? Pa ne. Nego je poanta znati svaki sugovornikov korak unaprijed. Dakle, poanta kvalitetnog komuniciranja i savladavanja ovih pregovaračkih vještina nije istjerivanje pravde. Poanta je kako živjeti ili surađivati uspješno i jednostavno bez obzira na sugovornika. Preko puta sebe. Jer očekivati da ćeš za sugovornika uvijek imati vrsne komunikatore i dobronamjerne ljude nije realno. Ali očekivati da ćeš uz vještine pregovaranja i komuniciranja znati kako postići željeni cilj, bez obzira tko bila osoba s tvoje druge strane, to jest, se vratimo na analogiju, ko bio partner s te druge strane, to je vrlo realno. Dakle, pokušaj uvijek ući na način da vas dvoje morate surađivati da bi oboje dobili to što želite. Pa evo, ispričaj mi ti u komentare kakvu ti analogiju imaš za pregovaranje, vrlo rado bi čuo i naravno igrajte se. Pozdrav!